Tradicionalno bliski gospodarski odnosi Hrvatske i Njemačke uvijek otvaraju nove mogućnosti suradnje. S ciljem promicanja prekograničnog istraživanja, umrežavanja znanja i poticanja inovacija, Hrvatski gospodarski savez u Njemačkoj i Društvo za istraživanje digitalizacije i ponašanja u Frankfurtu potpisali su ugovor o suradnji. Sinergiju znanosti i poduzetništva podržao je i svjetski poznati hrvatski znanstvenik, redoviti profesor medicine na sveučilištu Goethe Ivan Đikić, osobito u pogledu ključnih tehnologija, poput umjetne inteligencije, presudne za budućnost Europe. Jedna od tema koja se razgovarao bila je umjetna inteligencija u medicini. Pokušao sam objasniti na praktičnim primjerima zašto je međudisciplinarnost i povezivanje unutar Europe jedina šansa da Europa zauzme svoju globalnu poziciju u tom vrlo važnom području znanosti i prakse u medicini na svijetu. To je bila prilika da zaista se Hrvatska prezentira sa svojim potencijalom prestižnoj publici, partnerima u Hessenu i u Frankfurtu. To je posebno bitno zbog toga što se Njemačka nalazi pred formiranjem nove vlade i to nam je poticaj da zaista idemo dalje u suradnju Hrvatske i Njemačkoj i Hrvatske i Hessena, jer prilike su takve da u ovakvim globalnim situacijama i u Europi i u svijetu i Hrvatska i Njemačka i Hessen i Hrvatska moraju još više surađivati.